Lijep pozdrav, poštovani gledatelji. Dobrodošli u prvo ovogodišnje izdanje emisije Tu oko nas. Lijepo smo se družili u prošloj 2022. godini, a tako ćemo dakako nastaviti i ove 2023. godine. Na samom početku emisije bilo bi lijepo da se svi zajedno malo i opustimo, a kako drugačije nego uz glazbu. Idemo poslušati naš hit dana, a to su danas Lege iz Osijeka. Probajte me pratiti, neka noćas sjećanja poteku. Znam da neke sreće ne mogu vratiti, pa u pjesmi tražim utjehu. Znam da neke sreće ne mogu vratiti, pa u pjesmi tražim utjehu. A noć prestaje, ostaje mi pjesma tamburaška. Tambura mi snagu daje i sve moje boli olakša. Kada zora sviće, a noć prestaje, ostaje mi pjesma tamburaška. Vrijeme neće stati, uzalud se borimo, samo uspomene mogu trajati. Hajde da noćas neke lijepe stvorimo, koje će nam dušu grijati. Hajde da noćas neke lijepe stvorimo, koje će nam uvijek dušu grijati. A noć prestaje, ostaje mi pjesma tamburaška. Tambura mi snagu daje i sve moje boli olakša. Kad zora sviće, a noć prestaje, ostaje mi pjesma tamburaška. Kada zora sviće, a noć prestaje, ostaje mi pjesma tamburaška. Glazbom smo započeli naše današnje druženje, a glazbom ćemo i nastaviti. Naime, kao i svake godine do sada,
godišnjim koncertom članovi kulturno-umjetničke udruge Kristal Sladorana Županja. Svima koji poštuju njihov rad i prate ih, željeli su pokazati što su radili, naučili i predstavljali se publici diljem Lijepe naše. Prošle je godine članovi mješovitog zbora, koji su obilježili 4 desetljeća svoga rada, bili su iznimno aktivni, putovali su i nastupali ne samo u Hrvatskoj, već i van njezinih granica. Dlanovi, kao na svakom godišnjem koncertu, nisu se štedjeli i vrijedni članovi su svako malo nagrađivani gromoglasnim pljeskom. A to je za njih zapravo i najveća nagrada. Idemo pogledati kako je bilo na godišnjem koncertu. Oni koji plešu znaju da je strpljenje najveći saveznik u odjevanju nošnje. Siniša je član drugog županjskog kuda, ali kako kaže, prijatelji su uvijek tu jedni uz druge kada to treba. Odjenuo je 30 članova, a nekoliko sati prije koncerta okupili su se ovdje u sobi gdje su ormari s nošnjama. Pa oko 4 popodne. A nastup je u 19.30? Tako je. I što je važno? Pa važno je dobro ih obući, da to dobro stoji, da lijepo izgleda i da ne spadne. Među prvima su nošnju odjenuli oni najmlađi, a njih je 20 u grupi. Ljubav je to, pričaju nam, koja nema granica. Plešem zato što bi naučila plesove. Kada često ideš, onda uvježba se. Imam radnu nošnju, plešemo Slavoniju, šetačka kola. Jeste dugo vježbali? Da. A da jesu, vidjelo se na nastupu koji je od strane publike popraćen gromoglasnim pljeskom i to od prve pa do posljednje minute. Volim zato što svaki put kad plešem imam različitu nošnju i baš je lijepa i zato što volim plesati i baš je lijepo kada smo svi tu i kad plešemo i kad vidim to sve, te nošnje različite i tako dalje. Ljubav prema folkloru, Ana Lora, koja pleše već 6. godinu, prenijela je i na brata Antu. Probe ne propuštaju, a vježbaju 3 puta tjedno. Zato što volim baš plesati, volim pjevati i eto. Što najviše voliš pjevati? Pa Dede Diko. Koncert su otvorili oni nešto stariji i iskusniji članovi folklora koji plešu u prvoj postavi. Otplesali su Valpovo u bizovačkoj nošnji. Nakon izvrsno otplesanog Valpova uslijedio je Banat s mnoštvom šaljivih elemenata. Otvorili su ga muški članovi i pokazali brojne vještine koje mora posjedovati jedan folkloraš. Neki su zaplesali samo zbog godišnjeg koncerta. Uhvatili su se u kolo i prijatelji iz drugih kudova, jer oduvijek su folkloraši bili povezani jedan uz drugoga, a Kristalovci, oni koji su u ovom društvu stasali, uvijek mu se vraćaju, jer odavno je uvriježeno. Jednom Kristalovac, Kristalovac zauvijek. Ljepota je jednostavno bitna probama doživjeti tu glazbu, te korak jednostavno. Kad nema toga, shvatimo da je nešto prazno u nama. Iza nas je jedna u najblažu ruku turbulentna godina koja je ostavila svoje tragove od prije i tako dalje, ali evo, uspjeli smo se skupiti sa voljom, srcem i sa zalaganjem prvenstveno voditelja i nas ostalih koji u svemu tome sudjelujemo da večeras prikažemo ono što smo radili tijekom prošle godine. Učinili su to dakako i članovi tamburaške sekcije koji su ne samo pratili folkloraše, već izvali nekoliko svojih točaka, a zasvirali su svi koji su bar jednom uzeli u ruke Kristalovu tamburu. Kristal je moja obitelj, volim tu dolaziti. A ta neraskidiva veza Kristala i njegovih članova, to obiteljsko ozračje, istaknuto je na samom početku koncerta, kada su se članovi zahvalili dugogodišnjoj predsjednici Anici Baturina za sve što je u 21. godini mandata učinila. Nedavno je prepustila kormilo. Hvala ti, Anice, najljepša uz ovaj buketić. Hvala prvom svim mojim članovima kulturno-umjetničke udruge Kristal Sladorana, svim mojim članovima i svima onima koji nas podržavaju već 73. godinu. Hvala vam svima koji svake godine ispunite ovu dvoranu ovako lijepo kao što je večeras.
Ovo je za mene večeras iznenađenje. Nisam se ovome nadala, ali drago mi da su se ipak sjetili, odnosno da su me ovako, da su se sa mnom oprostili. Ali samo kao s predsjednicom jer ostaje članicom Mješovitog zbora koji je prošle godine obilježio 4 desetljeća svoga rada. Bez obzira bila turbulentna godina ili ne, ovim koncertom iznova Kristal je pokazao da je društvo čija zvijezda ne može i nikada neće prestati sjati. Ide to pomalo naprijed i ja se nadam da možda neće biti onako kao što je to bilo onih godina kad nas je bilo puno više inače na ovom području nego sada, ali evo, trudit ćemo se da to bude što veći broj koji će se ovdje okupljati. Bravo za Kristalovce, zasigurno je bilo lijepo plesati i pjevati za vrijeme školskih praznika. Ne sumnjamo da su to radili i ostali mališani, učenici i djeca, no igri je sada došao kraj. Naime, pola milijuna učenika osnovnih i srednjih škola ovoga tjedna se vratilo u školske klupe. Jedna od novosti je da je učenike osnovnih škola za vrijeme velikog odmora dočekao besplatan obrok, a za tu mjeru vlada će iz proračuna izdvojiti 73 milijuna eura. Besplatan obrok ovoga ponedjeljka je dočekao i učenike osnovne škole Antuna Gustava Matoša u Vinkovcima. Prehrana učenika konzumiranjem pekarskih proizvoda zapravo nije trajno rješenje, i to znamo svi, i to je isto tako poručio osnivač grad Vinkovci, koji radi na uspostavi kuhinja u školama kako bi od nove školske godine svi učenici s područja grada imali i taj dugo očekivani kuhani obrok. Veliki odmor za učenike Vinkovačke osnovne škole Antuna Gustava Matoša označio je vrijeme za obrok. Na stolu su ih čekali sendviči i sokovi. U ovom trenutku danas svako dijete u osnovnim školama u Vinkovcima ima jedan obrok. A taj jedan obrok u danu za svakog učenika plod je vladine mjere besplatne prehrane za sve osnovnoškolce u vrijednosti od 10 kuna po učeniku. S provedbom mjere krenulo se prvoga dana drugog polugodišta, a besplatan obrok bio je spreman za 543 učenika ove škole. Ovaj način organizacije prehrane nije trajno rješenje i nije konačno rješenje. Mi idemo u smjeru, naravno, konačni cilj je da se svim svoj djeci svakodnevno pripremaju topli obroci. Za sad je priča takva da u jutarnjoj smjeni ide za svako dijete mliječni obrok, a u popodnevnoj smjeni će najmanje 2 do 3 dana tjedno biti organizirana obrok u smislu kuhanog obroka. A za podjelu kuhanog obroka škola mora zadovoljiti određene uvjete. Jedan od njih je adekvatna kuhinja. Naša kuhinja je pred obnovom, treba puno ulaganja u to da ona bude funkcionalna na način da može imati na dnevnoj bazi kuhane obroke. S obzirom na otegotne okolnosti za pripremu, prostorne uvjete, ali i poštivanje zakonom propisanih postupaka javne nabave, svih 7 škola s područja grada, kaže osnivač, pripremile su se na najbolji mogući način. Kroz ovo vrijeme prilagodbe neće to još biti na onoj razini kako mi to želimo. Ali u svakom slučaju važno je da smo krenuli, da ćemo u narednom periodu tražiti sve moguće modele i rješavanje problema i posuđa i stolova i samih prostora za podjelu, ali danas već nitko nije morao brinuti što će dijete poneti u školu kako bi imalo za veliki odmor. Tek 2 od 7 osnovnih škola s područja grada Vinkovaca imaju za sad najbolje modele prehrane učenika. Riječ je o takozvanoj 6. školi, odnosno osnovnoj školi Ivana Mažuranića i osnovnoj školi Nikole Tesle u vinkovačkom prigradskom naselju Mirkovci. Obje škole, odnosno njihove kuhinje, su adekvatno opremljene za pripremu i posluživanje toplih obroka, a na toj razini u dogledno vrijeme bit će i druge osnovne škole. Mi jesmo pripremili određene projekte još ranije koje smo planirali prijaviti na MPO, znači najavljeni natječaj. Svakako da ono što bude moglo proći kroz taj natječaj će se iz tog dijela financirati, ono što ne bude će se financirati gradskim sredstvima. Primjerice, ova osnovna škola na Lapovcima već 2 godine ima spreman projekt za dogradnju i proširenje kuhinje. Danas čekaju na objavu natječaja iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti.
Ono što se tu onda potencijalno pojavljuje kao situacija je kadar, jer mi onda u tom slučaju ovisimo o državi koja će onda odrediti koliko mi kuhara možemo zaposliti, odnosno smijemo zaposliti i hoćemo li ih zapošljavati. To je za sad onako jedna od nepoznanica, ali vjerujem isto uz ta neka obećanja iz ministarstva da i tu neće biti problema. Dalje je na nama da to bude sve zdravije, sve bolje, sve prihvatljivije i u konačnici da dođemo na to da u nekom budućem periodu svi imaju topal obrok unutar radnog dana kada su ovdje u školi. Plan osnivača je potpuno spreman ulazak u iduću školsku godinu i to izgradnjom i uspostavom dvaju centralnih kuhinja u osnovnoj školi Vladimir Nazor i ovoj danas posjećenoj osnovnoj školi Antun Gustav Matoš. Ostale škole na području grada, kaže pročelnica Vinković, imat će distribucijske kuhinje gdje će se dostavljati topli obroci za učenike. Ovo možemo gledati kao jedan pripremni, probni period, prijelazni period gdje ćemo mi vidjeti koji su to organizacijski zahtjevi, gdje ćemo u konačnici vidjeti koje su to prehrambene navike djece, koji su to obroci koji se više konzumiraju, možda oni i obroci koji možda i nisu baš omiljeni svoj djeci. A sve s jednim ciljem, uvođenjem i usvajanjem zdravih prehrambenih navika. A kad već pričamo o djeci, idemo do onih najmlađih i to u grad Vukovar. Naime, grad Vukovar je u suradnji sa Razvojnom agencijom Vukovar i Dječjim vrtićem Vukovar 1 osigurao bespovratna europska sredstava za proširenje dva vukovarska vrtića. Na tu temu gradonačelnik Ivan Penava u gradskoj vijećnici grada Vukovara održao je konferenciju za medije. Idemo poslušati što je rečeno. Na radost i veselje mnogobrojnih mališana, ali i njihovih roditelja, grad Vukovar je putem europskih sredstava osigurao proširenje kapaciteta vukovarskih vrtića. S tim proširenjima otvoreno je 40 novih mjesta za djecu s područja grada Vukovara, koji će na taj način dobiti dodatnu mogućnost zapravo i odgoja i edukacije i socijalizacije. Dječji vrtić Vukovar 1, centralni objekt i područni objekt Mitnica, europskim projektom biti će prošireni novim dnevnim boravcima, što daje mogućnost povećanju mjesta za upis djece u vrtićke skupine, ali i dodatno poboljšava uvjete ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja. Ja bih naglasio da je ovo jedna od mjera koje grad Vukovar provodi u cilju poboljšanja kvalitete standarda djece kako predškolskog odgoja, ali i druge djece u gradu Vukovaru, jer je grad Vukovar u ovoj godini izdvojio 29,3 miliona kuna za sustav obrazovanja. Za razliku, povećanje prošle godine je bilo 25,7, što je znači za 3,6 miliona više u odnosu na prošlu godinu. Ravnateljica Dječjeg vrtića Vukovar 1 istaknula je da 642 vukovarskih mališana pohađa vrtić, dok je u programu predškolskog obrazovanja upisano svega 20 djece na dvije lokacije, što ukazuje da veliki broj djece predškolskog uzrasta boravi upravo u vrtićima. Početkom godine pedagoške otvorili smo, zahvaljujući osnivaču, još jednu skupinu i sada imamo 30 odgojnih skupina. Nažalost, evo, rekla bi, tijekom godine došlo je do velikog broja zahtjeva roditelja za upis. Nismo mogli svima udovoljiti, tako da jedno 30 djece sad trenutno imamo na čekanju. Upravo otvaranjem ove dvije skupine riješit ćemo taj gorući problem. Gorući problem prepoznali su iz Razvojne agencije Vura, čiji su zaposlenici pravovremeno reagirali na inicijativu Dječjeg vrtića Vukovar 1 u suradnji s gradom, te se na europski projekt i prijavili. Morali smo relativno brzo i razviti i iskoordinirati cjelokupnu prijavu samog projekta, odnosno odgovor na projektni poziv koji se dogodio u svibnju prošle godine, s time da već početkom srpnja prošle godine je sam isti zatvoren. Za kraj bi valjalo reći kako ukupna bespovratna sredstva oba projekta iznose 2.448.000 kuna, odnosno 324.905,44 €.
Lijepe vijesti iz Vukovara, kao što smo mogli čuti u vezi proširenja vrtića, a zasigurno upravo isti ti mališani i njihovi roditelji muku muče sa gripom. Naime, počela je sezona gripe, a kako se zaštititi i kako si na kraju krajeva i pomoći ako uđe u naš organizam, zna naša Tatjana Markić. Počela je sezona respiratornih infekcija, pa će se porast broja boljelih od virusnih i bakterijskih infekcija vjerojatno nastaviti još neko vrijeme. To je i očekivano s obzirom na boravak u zatvorenom prostoru i veća okupljanja u blagdansko vrijeme. Treba izaći van i šetati, biti puno vani. Dakle, najgore za te respiratorne bolesti je zatvoren prostor i dakle, puno ljudi u malom zatvorenom prostoru. Uživajmo dok je lijepo, toplo i budimo vani. Među mjerama zaštite svakako valja istaknuti cijepljenje protiv COVID-a i gripe. Imamo i cijepa protiv COVID-a i protiv gripe i protiv pneumokoka o kojem se ove godine puno priča i to su neki najčešći uzročnici ovih nekakvih viroza u zimskom periodu. Tko god se uzdvoumi može, dakle to je osobito bitno za one starije i za kroničare, ljude sa kroničnim bolestima da dođu da se cijepe. Mlađi tko želi ili izbjeći nekakve bolesti može se isto tako cijepiti, ali za njih nije toliko to bitno kao za ove koji su u većem riziku. Tako govori struka, a evo što govore neki od naših sugrađana. Prevencija. Što to znači? To znači, recimo, na svom primjeru, 3 doze protiv COVID-a i baster 4. Onda cijepljenje protiv gripe u onoj staklenoj zgradi i protiv pneumokoka. Još uvijek se moram štititi dodatno. Dakle, učinio sam sve što sam mogao da ne dođe to, a sad, Bože, mislim da bi tako trebali svi raditi, onda bi bilo manje prijenosa ovakvog ili onakvog. Liječnici poručuju kako još nije kasno cijepiti se protiv gripe, no broj cijepljenih protiv gripe ove sezone je u padu. Jeste se cijepili? Jesam. Svaku godinu. Svaku godinu i ja i baba. Za naše dobro je to, a ne, niko nikoga neće moliti, a sam sebi mora znati šta će i kako je normalna stvar. Ali ja sam slušao struku. Iza nas su blagdanska druženja, temperature zraka koje više podsjećaju na proljeće, stoga je i za očekivati da će broj prijava novih slučajeva gripe sada rasti. U Hrvatskoj je uobičajeno da kroz siječanj naglo raste broj novooboljelih. Sredinom veljače dolazi do vrhunca, a nakon toga dolazi do blagog pada. Ali sve to ovisi o sezoni, svaka sezona gripe može biti različita, ovisi o različitim faktorima, o vremenskim prilikama te o imunitetu ljudi. A kako osnažiti imunitet, pojašnjava nam epidemiologinja Lanc Čurdinjaković. Ono što ljudi najmanje vole čuti, dakle, za imunitet je bitno kretanje. Dakle, puno se kretati, bavljenje nekom fizičkom aktivnosti je i dobro za jačanje imuniteta. Od neke prehrane, mislim, da to više manje znamo, voće, povrće, zdrava nekakva hrana. Ali na kraju, najbitnija preventiva u biti je to cijepljenje, ali koliko god se vi kretali i zdravo jeli, možete dobiti gripu ako dođete u kontakt s njom. Samo ćete lakše preboljeti ako ste zdravi. A da biste ostali zdravi, valja slušati preporuku struke. A nemojte se ustručavati nositi zaštitnu masku. Ne tako davni, neizostavni dio osobne zdravstvene zaštite. Podsjetimo, štiti vas od negativnih utjecaja na vaše dišne organe kojima možete biti izloženi. Trenutno je dalje preporuka nacionalnog stožera da se nosi u svim zdravstvenim ustanovama. Mi vidimo ljude da i dalje ulaze u zdravstveni sustav bez maski, a u biti to bi trebali i zbog sebe i zbog drugih pacijenata, ali da se zaštite. Pa to je prvo što svi trebaju uvijek imati na umu i kad idete kod stomatologa i kod svog liječnika i u bolnicu. Jel? Podsjetimo ipak, najučinkovitiji način zaštite protiv gripe je cijepljenje. Kao što smo mogli čuti u prilogu, krećite se, jedite više voća i povrća i dokako, kako bi oni gospodin od malo prije rekao, slušajte struku. A mi ćemo sada preći na malo pozitivnije teme. U okviru projekta Jednake mogućnosti za sve, Iločki leptirići, grad Ilok je kao partner na projektu udruzi roditelja djece s teškoćama ustupio prostor u prizemlju aneksa gradske uprave za susrete roditelja, održavanje edukacija i radionica te igraonicu za djecu s teškoćama. Korisnici projekta su djeca s teškoćama u razvoju, djeca iz obitelji slabijeg imovinskog statusa, udomiteljskih obitelji i disfunkcionalnih obitelji s krajnjeg istoka Hrvatske, odnosno grada Iloka i okolnih naselja.
Cilj projekta Jednake mogućnosti za sve Iločki Leptirići je provedba programa igraonice namijenjenog djeci s teškoćama u razvoju i djeci iz socijalno ugroženih obitelji s krajnjim ciljem unapređenja njihova života i integracije u zajednicu. Naša djeca imaju različite dijagnoze i poteškoće, ali im je potrebna pomoć i podrška, znači jednake mogućnosti za pomoć i podršku koja im je nužna. Ovim projektom osigurana je didaktika te razna druga igrala kojim se uredio novo otvoreni prostor kojemu se razveselilo 11 iločkih mališana, ali i njihovi roditelji. To će značiti da ne moramo putovati za Vukovar, bude prenaporno. Bude prenaporno, poslije vrtića idemo odmah na terapiju u Vukovar i bude baš premoren taj dan kad ima terapiju. Pomoći će znači i da čišće priča, a i druži se, znači socijalizacija, ima društvo, svoje vršnjake, mlađe, starije, ali opet ima društvo s kime da se igra. Aktivnosti namijenjene djeci za njihov daljnji razvoj i napredak kontinuirano će se nadograđivati, ističu iz udruge Vukovarski Leptirići. Krećemo sa igraonicom kroz koju ćemo organizirati razne aktivnosti i radionice. Kad smo već kod aktivnosti, ovdje planiramo uključiti volontere i tu moram naglasiti da smo već ostvarili odličnu suradnju sa volonterima Udruge mladih volja. Grad Ilok kao partner ustupio i opremio svečano otvoreni prostor u prizemlju aneksa gradske uprave kroz ovaj projekt koji je, kako ističu, nastavak dosadašnje dobre suradnje sa udrugom Vukovarski Leptirići. Vukovarski Leptirići odrađuju izuzetno dobar posao koji pomaže i roditeljima i djeci koja imaju poteškoće da kroz stručan rad s djecom izvuku maksimum, naglašava iločka gradonačelnica. I ovo je jedan vid zapravo kako grad želi poduprijeti rad ove udruge, a prijašnjih godina smo sufinancirali prijevoz roditeljima da idu redovito na terapiju, pošto evo Ilok je tu geografski je. I doista je taj prijevoz bio ljudima problem, pa smo prvo uskočili na takav način. Novo opremljeni prostor bit će tako dugoročno rješenje neophodnih programa za djecu na krajnjem istoku Hrvatske, gdje se pokušava vratiti život punih 30 godina i na taj način osnažiti i ohrabriti mlade obitelji da ostaju u svom kraju, a djeci osigurati jednake mogućnosti. Idemo sada malo do parkirališta. Naime, u dvije zone u Vinkovcima u sustavu naplate parkiranja 952 su parkirna mjesta. Ulaskom u eurozonu na svih 18 parkirnih aparata gradskog gospodarstva s prvim danom siječnja parkirna karta može se plaćati samo u eurima, dok na blagajni mogućnost plaćanja u kunama ostaje do 15. siječnja, odnosno do kraja ovog tjedna. Uvedeno je i novo radno vrijeme naplate parkiranja, a to je da će radnim danom biti od 8 do 20 sati, a subotom od 7 do 15 sati. Jedinstvena cijena satne parkirališne karte u prvoj zoni iznosi sada 60 centi, a u drugoj 40. I kako funkcionira naplata? Dobro, sve u redu. Ide sve u redu. Sve po planu. Ljudi plaćaju. Jel ima poteškoća? Nema. Nema u radu, malo zapinjeto s tim što još neki ne znaju da kuna ne ide, ali dobro, ide sve. Uvjerili smo se u to na terenu. A potvrdio nam je to i Željko koji je automobil parkirao u prvoj zoni i kao odgovoran građanin kupio i parking kartu. Nema problema nikakvih. Lagano sve to ide, euri, kune, nikakvi problem. Pa da, sve funkcionira najboljem redu. U prvoj parkirališnoj zoni mi imamo 528 parkirnih mjesta, u drugoj 424. Od 1.1. mi svoje usluge pružamo u eurima, tako da u prvoj parkirališnoj zoni parkiranje od jednoga sata, to je kao naša osnovna cijena, iznosi 60 centi. U drugoj zoni to je 40 centi. Cijena satne parkirališne karte diktira i cijenu dnevne. Ona je sada narasla i ona iznosi u prvoj zoni 10 eura. A u drugoj zoni 7 eura i 60 centi.
kao i do sada, dnevnu parkirališnu kartu moguće je zamijeniti za kartu čiji iznos obuhvaća stvarno korišteno vrijeme usluge parkiranja. Po tome su Vinkovci specifični jer su jedan od rijetkih gradova koji imaju tu zamjensku opciju. Ja bih evo iskoristio i ovu priliku svim našim korisnicima naših usluga i ljudi koji parkiraju ovdje u zoni naplate da izvršavaju tu obavezu, da plate tu cijenu koja jeste, a smatram evo kroz ove aranžmane i ove kategorije koje imamo, znači ove kategorije, znači i stanara, povlaštenih parkirnih karata, moram to naglasiti, to su povlaštene parkirne karte, da su u okviru, rekao bih, razumnih cijena. Osim uvođenja eura za plaćanje parking karte, uvedene su još neke novine, a odnose se na radno vrijeme naplate parkiranja. Ono što bih želio istaknuti, znači što se tiče samih uvjeta naplate parkiranja, tu je jedna određena mala izmjena samog vremena naplate parkiranja. Sada je to u vremenu od 8 ujutru do 20 sati navečer radnim danima, a subotom to je od 7 do 15 sati. Cilj je, doznajemo, privući što više korisnika pravnih i fizičkih osoba i obrtnika u svojstvu pretplatnika. Da ljudi prihvate uvjet da ukoliko se parkira u ovom središnjem centralnom dijelu grada, da se to plaća. Mi smo predvidjeli kroz različite kategorije od stanara, zaposlenika, invalidnih osoba, pravnih osoba, fizičkih osoba, obrtnika, razno razne kombinacije, mogu reći sada isto i određene popuste, kako bi evo možda bilo i povoljniji aranžmani nego što su bili do sada. U konačnici, sve informacije kada je riječ o ponudi gradskog gospodarstva mogu se dobiti osobno u njihovim prostorijama i pročitati na njihovoj web stranici. Jeste li već spremili svoje dresove, kockice i sve ostalo što mi ovako Hrvati smo prepoznatljivi u sportskom svijetu, ili ste ga sačuvali, ili ste te kockice sačuvali zapravo za rukometno ludilo koje je već započelo? Dakako, domaćini su Poljska i Švedska, a Hrvatska će svjetsku smotru otvoriti danas, 13. siječnja, protiv Egipta. Dva dana nakon, na rasporedu je dvoboj s SAD-om, dok će zadnju utakmicu u skupini G naši rukometaši igrati protiv Maroka 17. siječnja. A mi smo se zapitali u kojoj mjeri su zapravo građani Vinkovaca zaluđeni nadolazećim prvenstvom i znaju li zapravo nabrojati pokojeg igrača. Saznajte u prilogu. Od samog početka svjetskog nogometnog prvenstva vladala je prava ludnica u Hrvatskoj. Kockice su bile posvuda i većina građana znala je nabrojati, ako ne puni sastav, onda barem polovicu igrača reprezentacije. O Daliću kao narodnom heroju pisane su pjesme, a redoslijed utakmica znao se na pamet. Potpuno drugačija atmosfera vlada dva dana prije svjetskog rukometnog prvenstva. Pratite li rukomet? Ne, pratim. Pratite li rukomet? Ne, znate, apsolutno me ne zanima. Znači, ni ne znate kada počinje onda svjetsko rukometno prvenstvo? Ne, uopće ne gledam. Nogomet sam gledala dosta, mi je sporta. I dok je jednima dosta sporta, drugi pak sport redovito prate. Ali samo onaj određeni. Dakako, vraćamo se opet nogometu. Pratiš li rukomet? Pratim, slabo. A pratio si nogomet i prvenstvo? Da. Pratiš li rukomet? Ne. Ništa? A jesi pratio nogomet? Jesam. Znači ne znaš onda kad počinje svjetsko rukometno prvenstvo? Ne znam. Ne znaju građani, ali znamo mi. Zastor svjetskog rukometnog prvenstva podignuti će se za dva dana. Točnije, prvenstvo započinje 11. siječnja, a završava 29. Sve utakmice odigrati će se u Poljskoj i Švedskoj, a sudjelovati će 32 reprezentacije. Favoriti su kao i uvijek isti. Oni za koje smo navikli da na velikim natjecanjima i inače osvajaju medalju. Nažalost, Hrvatska nije na tom popisu, jer ju malo tko gleda kao jednog od glavnog favorita za osvajanje naslova. Zlatno vrijeme Line Červera izgleda je iza nas, barem što se tiče predviđanja građana, jer malo tko i zna tko je izbornik ove generacije. Znate li ko je izbornik? Bio je Lino, kako se zove? Hrvoje Horvat. A znaš li broja tri igrača? Poduvnjak, Stepanović i koji još igra? Ne znam. A znate li tko nam je izbornik? Znam sam. Hrvoje Horvat. Horvat.
Znate li nabrojati tri igrača? Musa, Duvnjak i Karacović. Duvnjak, Cindrić i onaj mali iz Mostara, kako se zove, onaj isto igra. Ne mogu se sjetiti. Ne pratim rukomet, ali pratim nogomet. A znaš li nabrojati barem jednog igrača rukometaša naše Hrvata? Domagoj Duvnjak. Tako će Domagoj Duvnjak, Dominik Kuzmanović, Ivan Čupić, Željko Musa, Leon Šušnja, Luka Cindrić, Luka Šebetić i ostali kauboji prvi krug prvenstva igrati u skupini s Egiptom, Marokom i SAD-om. A kaubojima je ždrijeb donekle izašao na ruku, s obzirom na to da se njihova skupina križa s grupom u kojoj su Danska, Belgija, Bahrein i Tunis. Od iznimne važnosti utakmica prvoga kola protiv Egipta, jer eventualna pobjeda otvorila bi im vrata plasmana među osam najboljih. Predviđanja građana, bez obzira na sve, optimistična. Nek prođu samo što dalje i to je to. Bićemo sretni. Pa najvjerojatnije da hoćemo proći. Prolazimo skupinu, a šta onda? Pa onda vidit ćemo dalje kako će dalje. Mislim da ćemo biti dobri i da ćemo uspjeti pobijediti. Svijet pamti samo pobjednike. Ako mi budemo prvaci, bit će ludnica kao u Zagrebu što je bilo za vrijeme nogometa. Prvaci ili ne, pred kaubojima je težak zadatak, a to je po utakmici zabiti barem jedan gol prednosti, kako bi za početak prošli skupinu. Sretno našim kaubojima večeras, a dragi moji, od ovoliko informacija najbolje bi bilo da se malo opet opustimo uz glazbu, idemo poslušati Lege i naš hit dana. Pratiti. Neka noćas sjećanja poteku. Znam da neke sreće ne mogu vratiti, pa u pjesmi tražim utjehu. Znam da neke sreće ne mogu vratiti, pa u pjesmi tražim utjehu. A noć prestaje, ostaje mi pjesma tamburaška. Tambura mi snagu daje i sve moje boli olakša. Kada zora sviće, a noć prestaje, ostaje mi pjesma tamburaška. Vrijeme neće stati, uzalud se borimo, samo uspomene mogu trajati. Hajde da noćas neke lijepe stvorimo, koje će nam dušu grijati. Hajde da noćas neke lijepe stvorimo, koje će nam uvijek dušu grijati. Da
sviće, a noć prestaje, ostaje mi pjesma tamburaška. Tambura mi zagudaje i sve moje boli olakša. Kad zora sviće, a noć prestaje, ostaje mi pjesma tamburaška. Kada zora sviće, a noć prestaje, ostaje mi pjesma tamburaška. Hvala vam što ste ostali s nama ovih 45 minuta i zapravo nekako ovaj cijeli tjedni presjek odslušali zajedno s nama. Mi se ponovno družimo sljedećeg tjedna od četvrtka i 16 sati i 5 minuta kada ćemo s vama biti sa zanimljivim gostima i još zanimljivim temama. Do tada ugodan vam vikend, dakako ostanite uz program Vinkovačke plave i doviđenja.